Pozdrav svima! Za sve vas koji ste ovdje novi, ja sam Tetka iz Kanade i na ovom kanalu pričam o našim kanadskim avanturama. Ostanite sa mnom. U prošlom videu pričala sam vam nešto o našim iskustvima u zdravstvu, o našim iskustvima sa odlaskom u bolnicu, na hitnu i slično. I nešto sam vam još prošli puta spomenula da smo zapravo imali iskustva i sa zdravstvom kada su došli naši roditelji, odnosno muževi roditelji ovdje i situacija je bila prilično ozbiljna. Naime, bilo je to, ja mislim da je bilo 2023. godine ili 2022. Bilo je poslije covida, uglavnom nije to ni bitno. Još uvijek su postojale nekakve mjere opreza po bolnicama na koje smo morali paziti, naravno. No, te godine, dakle, došli su nam u posjet muževi roditelji koji tada su bili oko 65-66 godina. I naravno, kada bilo gdje putujete, pogotovo ako ste u starijoj dobi, jako je dobro da imate putno osiguranje. U našem slučaju putno osiguranje je bilo jako važno jer što se dogodilo, situacija je bila jako ozbiljna, odnosno mužev tata dok je boravio kod nas dobio je moždani udar. Dakle, kako se to sve dogodilo? Naime, on je bio čovjek koji je već prethodnih godina imao i srčani udar u Osijeku i zdravlje mu je bilo vrlo ozbiljno narušeno. Međutim, u to vrijeme se osjećao, uzimao je svoju terapiju. Oni obično kada su dolazili kod nas, dolazili su u 3 navrata, jednom po 1 mjesec i 2 put po 3 mjeseca. Oni su naravno obavijestili svoje liječnike u Osijeku i opskrbili su se tabletama i terapijama koje trebaju za ta 3 mjeseca. Međutim, evo, kao što situacije ne možete predvidjeti, dakle, moj svekar dobio je moždani udar. Dogodilo se to tijekom dana i kada smo primijetili, dakle, nije on, ne znam kako to obično biva, ali nije ono se srušio ili nešto, nego on je jednostavno sjedio za stolom, scrollao je po mobitelu nešto i kako on to zna inače raditi. Mi smo primijetili da on scrolla po jednom te istom onako i odmah smo nazvali hitnu, dakle, odnosno 911 smo zvali. I ono što sam vam u prethodnom videu rekla, dakle ovdje kada zovete hitnu, dođu vam oni koji su vam bliži, vatrogasci ili hitna služba, u ovom slučaju još kada nismo znali da je moždani udar u pitanju. Došli su vatrogasci, međutim ovi operateri sa 911 broja su ostali cijelo vrijeme na liniji s nama i razgovarali, ispitivali u kojoj je fazi sada, da li se nešto promijenilo, da li, ne znam, primjećujemo nešto novo i tako. I kada su došli, dakle, kada je došla ta prva služba da nam pomogne, oni su tada prekinuli vezu. Kao što sam rekla, vatrogasci su došli prvi na lice mjesta. Već sam u prethodnim videima spomenula, dakle, vatrogasci su ovdje obučeni da ispitaju neke osnovne vitalne funkcije i ubrzo nakon njihovog dolaska pojavila se hitna pomoć, nakon čega su vatrogasci otišli. Hitna pomoć je, dakle, opet ispitala sve što je bilo potrebno ispitati. Jedna ekipa se bavila muževim tatom, dok je druga ekipa nas ispitivala o njegovim aktivnostima, o jelu, o nekakvim prijašnjim bolestima. Dakle, sve su nas ispitali i naravno zaključili su da bi to možda moglo biti to i naravno hitno su ga preveli u najbližu bolnicu. Budući da je moj muž tada još bio na poslu, ja sam tada bila slobodna, odlučili smo da ja odem s njim u bolnicu gdje sam provela cijeli dan do ne znam kad navečer u bolnici s njim dok su oni obavljali različite pretrage. Dakle, odmah pri dolasku u bolnicu mog svekra zaprimili su, naravno uzeli su podatke o njegovom osiguranju budući da oni nisu kanadski rezidenti. Odveli su ga što prije na snimanje, uspostavilo se da je imao blagi moždani udar. Dakle, on je bio svjestan cijelo vrijeme,
Međutim bio je vrlo onako dezorijentiran, govor nije imao, zapravo uglavnom je ispuštao nekakve zvukove ako je želio nešto reći, bio je vrlo slab. Zapravo u roku od sat vremena kako smo došli u bolnicu oni su ga snimili, objasnili mi što se događa. Naime, zapravo sreća u nesreći, on je zapravo koristio lijek protiv zgrušavanja krvi koji nije smio već neko vrijeme koristiti, a on ga je koristio. I taj lijek je, kako sam ja shvatila, prouzrokovao da mu je došlo do nekakvog krvarenja u mozgu. Zašto sam rekla sreća u nesreći? Zato što su oni meni objasnili da je zapravo smo došli na vrijeme i da je ovo moglo biti puno gore, da je to bio kao nekakav blaži moždani udar. Oni su odmah, dakle nakon što su ga snimili, ja sam ponijela njegove lijekove, dakle ti lijekovi ne postoje u Kanadi, to su hrvatski lijekovi bili. Oni su to odmah preveli i našli ekvivalent tog nekog lijeka, odnosno tu neku terapiju koju on trebao dobivati. U roku od nekoliko sati našli su mu neurologa, psihologa, logopeda. Dakle, svaki dan dok je bio u bolnici, a za to vrijeme bio je 4 dana u bolnici, on je dobivao pomoć logopeda. I našli su mu gospodina jednog koji mislim da se zvao Dragan. Dok mi nismo bili tamo, Dragan je bio osoba koja mu je pomagala oko prijevoda, ako je nešto želio reći, ako je trebao zvati. On je bio pri svijesti i govorio je, natucao je neke riječi engleskog, ali naravno ne možete vi u bolnici biti kada oni vama trebaju nešto objasniti, a da ne znate engleski jezik. Za cijelo to vrijeme doktori su bili vrlo, i naravno medicinske sestre, bili su vrlo susretljivi, objašnjavali su meni, jer ja sam uglavnom bila u vrijeme tih važnih pretraga s njim. Objašnjavali su svaki korak, sve što će napraviti. On je bio u jednom onako lošem fizičkom stanju jer on je godinama pušio, imao je srčani već, imao je šećer i svašta nešto i o puno stvari se tu moralo pobrinuti i oni su meni cijelim tim putem objašnjavali što se događa, koja će mu biti terapija, što će sljedeće napraviti, tko će mu sljedeći doći. Upoznavali su me sa pojedinim doktorima koji su dolazili. Mislim, stvarno što se toga tiče mi ne možemo se požaliti na cijelu tu organizaciju zdravstva. I on je zapravo nakon 4 dana bolnice, on je pušten kući sa tom novom terapijom i uputama u vezi šećera i svašta nešto. Međutim, bio je valjda par dana kod kuće i onda smo opet morali ići u bolnicu. Opet ga je hitna odvela jer je on dobio nekakvu upalu, urinarnu upalu ili nešto, tako da su ga opet odvezli u bolnicu na 4 dana. Uglavnom, nakon svega toga sve je završilo pozitivno. Moj svekar je još uvijek živi, sve je u redu. Nastavio je sa svojom terapijom i pregledima kod hrvatskih liječnika. No ono što je uslijedilo nakon toga je također bila jedna vrlo ozbiljna stvar. Naime, ako već ne znate, a i nisam zapravo sigurna, dakle to je bilo prije par godina, zašto sam rekla da je važno kada putujete nekome u posjet u Kanadu, zašto je važno imati putno osiguranje. Naime, on je dakle sveukupno bio u bolnici 8 dana plus prijevoz sa hitnom 2 puta i plus sve te pretrage koje su oni napravili. Ne znam znate li, ali u Kanadi tada je bilo dan ležanja u bolnici za osobe koji nisu kanadski rezidenti iznosio je $5,000. Za one koji si sada ne žele preračunavati, dakle to bi vam po danu iznosilo, dakle ležanje 1 dan u bolnici preko €3,000. No eto, mi zapravo u tom trenutku nismo bili nešto previše zabrinuti zato što su muževi roditelji svaki puta kada su kod nas dolazili imali putno osiguranje, oni su si to već uplatili u Hrvatskoj. No nastala je jedna zavrzlama
jer kada su se oni vratili, trebalo im je još oko mjesec dana boravka kod nas od tog trenutka, jel? I kada su se vratili u Osijek, osiguravajuća kuća je odbijala platiti račun. Na nas je to ukupno, dakle sve ukupno došlo na naplatu preko $43,000. Naime, suprugova mama je konstantno kontaktirala osiguravajuću kuću i oni su konstantno tražili nekakve razloge zašto to osiguranje neće pokriti i konstantno su tražili nekakve nove papire. Budući da smo i mi bili jedina veza ovdje sa Kanadom i sa bolnicom, dakle mi smo morali osobno zvati ovdje bolnicu, tražiti te neke dodatne papire koje je osiguravajuća kuća tražila i tako non stop. To traženje papira je trajalo nekih 6 mjeseci. Uglavnom u tom uredu te kanadske bolnice, mi smo i osobno bili tamo i objasnili smo im situaciju. I oni su, ja vam ljudi ne mogu to pisati, oni su također, budući da su vidjeli da naša osiguravajuća kuća zapravo zavlači, oni su nas konstantno tješili, ok, pričekat ćemo, nemojte ništa brinuti, imamo strpljenja, nećemo vam naplatiti nikakve kamate. I oni su bili vrlo susretljivi po tom pitanju. Međutim, kada je već prošlo tih 6 mjeseci, oni su nam iskreno rekli, evo, mi ćemo sada morati, jer to se od nas traži, mi moramo sada početi naplaćivati taj račun, taj boravak u bolnici, ali čim vama osiguravajuća kuća to sredi, mi nećemo naplatiti te kamate. Dakle, mi smo već kasnili nekoliko mjeseci sa tim uplatama i budući da smo im mi bili jedina veza sa muževim roditeljima, jer osiguravajuća kuća nije baš nešto pretjerano surađivala po tom pitanju, oni su nam dakle odgađali to plaćanje na nekoliko mjeseci. Kada su konačno morali početi naplaćivati taj liječnički račun, pozvali su nas, rekli su nam da su nam napravili kao plan otplate. To bi trajalo nekoliko godina, po $500 su nam mjesečno uzimali sa računa. Uglavnom, muževi roditelji su se osjećali jako krivima radi toga, mislim nisu oni krivi, ali znali su da skidaju nama sa računa. Oni su nam vraćali taj novac redovito i to je trajalo tako opet par mjeseci. Za to vrijeme suprugova mama se također borila sa osiguravajućom kućom koji su stalno izmišljali nekakve papire, kao što sam prethodno rekla, i ništa im nije bilo dovoljno, da bi ona na kraju zapravo poludjela više od toga i već im je bilo dosta i zaprijetili su osiguravajućoj kući sa odvjetnikom. Nakon što je suprugova mama zaprijetila odvjetnikom osiguravajućoj kući, oni su se naravno malo trgnuli, poplašili i nakon opet malo nekog kraćeg natezanja odlučili su uplatiti bolnici u Kanadi cijelu tu svotu od $43,000 i nešto dolara. Ja ne znam da li oni nisu gledali, mi smo podnosili sve račune s naše strane i sa strane bolnice, sve je bilo korektno, sve smo im preložili. Međutim, oni su uplatili cijelu tu svotu, a bolnica je tu preplaćenu svotu koju smo mi mjesečno plaćali vratila nama, naravno na naš račun, a onda smo mi taj novac vratili suprugovim roditeljima. Mislim da ne bude zabune, nije suprugova mama samo zaprijetila odvjetnikom, oni jesu angažirali odvjetnika koji je onda napisao pisamce osiguravajućoj kući i dobro da su to napravili, jer cijela ta procedura je trajala više od godinu dana. Dakle, od prijavljivanja da se nešto dogodilo do isplaćivanja cijele te svote koju smo trebali bolnici platiti. Ono što je to na kraju ispalo, dakle nakon što je bolnica vratila tu već uplaćenu svotu nama, odnosno mi suprugovim roditeljima, a osiguravajuća kuća platila cijeli iznos
ispada u biti da osiguravajuća kuća zapravo kasnije više nikada nije kontaktirala niti nas, niti bolnicu, niti suprugove roditelje, tako da nisu tražili taj novac natrag. I dakle, poanta cijele ove priče je da jako je važno da kada putujete nekome u posjet u Kanadu, vjerojatno vrijedi i za ostale zemlje, dakle morate imati putno osiguranje, ali iz našeg iskustva možda je bolje da ne uzmete hrvatsko putno osiguranje, nego tek kada dođete u Kanadu uzmete kanadsko putno osiguranje, jer znamo da su naši jedni prijatelji koji žive u Kanadi, kada su dovodili svoju mamu u Kanadu, oni su uzeli kanadsko putno osiguranje i s tim je bilo sve u redu. Ako se dobro sjećam, mi kada smo dolazili na onaj turistički posjet Kanadi, mi smo također uzeli, mislim definitivno smo uzeli, samo ne mogu se sjetiti koliko je koštalo, to je bilo davno. Mi smo uzeli putno osiguranje jer imali smo i dijete, jer nikada ne znate što se može dogoditi. Mi smo u Kanadi tada bili 2 mjeseca i bilo je hrvatsko putno osiguranje, ali hvala Bogu mi nismo imali s tim problem jer za vrijeme našeg boravka u Kanadi nismo ni bili bolesni, nismo trebali usluge liječnika. Inače, kada dođete u Kanadu, kada se prijavite, čak i ja mislim preko zaposlenja, vi zapravo 3 mjeseca morate čekati kanadsko zdravstveno osiguranje. Dakle, vi ta 3 mjeseca ste potpuno nepokriveni ako vam se nešto dogodi. Dakle, ukoliko posjećujete Kanadu i dogodi vam se nešto da morate tražiti medicinsku pomoć, ona vam neće biti uskraćena, djeci pogotovo, ali će od vas zatražiti ili da zavisi od provincije ili ćete morati platiti unaprijed ili će to zatražiti od vašeg osiguravajuće kuće da platite taj račun. Dakle, ne možete se liječiti besplatno. Dakle, prethodno ovom događaju sa moždanim udarom, kada su muževi roditelji bili neke druge godine kod nas, njegova mama je dobila herpes onako preko cijelog stomaka i bila je primljena na hitnu, bilo je sve do krvi je bila ta rana, i taj tretman je bio naplaćen $1000, ali tada nisu imali problema sa osiguravajućom kućom jer to je tada bila relativno mala svota i vjerojatno ih nije to zabrinjavalo naspram ovih 43.000. Ali i za tih $1000 sjećam se da je trajalo nekoliko mjeseci, iako nisu oko toga pravili frku, ali su prilično odugovlačili sa isplatom. Evo, nadam se da ste nešto naučili iz ovog našeg iskustva. Naravno, nije svako putno osiguranje isto. Raspitajte se i istražite. Pogledajte reviewove na različitim forumima, jer mi smo kasnije tek poučeni ovim iskustvom išli malo gledati za ovo naše putno osiguranje o kojem se radi i reviewovi nisu bili sjajni. Tako da pripremite se unaprijed, ali svakako imajte putno osiguranje ukoliko nekoga posjećujete u Kanadi na duže vrijeme, jer puno će vas koštati ukoliko se nešto slučajno dogodi, završite u bolnici ili samo da vas hitna mora odvesti, nego da si uplatite tu određenu svotu. Zna biti prilično velika, ali vjerujte mi, puno će vas više koštati ako nemate putno osiguranje. Mi bismo sada drugačije postupili. Definitivno ne bismo uzeli hrvatsko putno osiguranje nego kanadsko, ali eto, morali smo iz nečega naučiti, jel da? Ja vas pozdravljam, ja sam Tetka iz Kanade i vidimo se sljedeći vikend. Mislim, često puta vidimo tako ovdje ljude koji su vrlo fizički aktivni i u starijoj dobi. Dakle, kad su se svi debljali u covidu i ostajali kod kuće, mi smo odlučili skinuti kile. Mi smo došli u Calgary sa lošim očekivanjima. Odnosno, prvih par puta je bio šok. Mrzim zimu, ne mogu ovdje izaći iz kuće. Sjedit ćete u kući očajni, nećete se kretati. Kod nas postoji u kulturi to nekakvo hranjenje i pijenje non stop.